Knjiga Svjetlost i nada skupine viteških autora nije samo dokument o ratnom stradanju jednog grada, jedne doline, jedne kulture, jedne civilizacije. Ona je prije svega čista emocija, bol, krik, vapaj, ali i ponos, dostojanstvo, čast i nada. Osim opće poznatih činjenica o okruženju, gladi, konvoju Bijeli put, ratnoj bolnici u crkvi Duha Svetoga u Novoj Biloj, o gradnji nove bolnice, daru Republike Hrvatske Hrvatima Središnje Bosne, knjigu izuzetnom čini veličina običnog čovjeka, pa i djeteta koje je stoički podnosilo tolike patnje. Samo jedan primjer. Mariji Topalović, granata ispaljena s položaja snaga armije BiH, na kućnom pragu odsjekla je obje noge. S liječenja u Americi 1993. 13-godišnja djevojčica poslala je pismo, kako kaže, osoblju bolnice dr. Fremato Nikolić. U njemu, među ostalima, kaže i sljedeće. Neka vas dragi Bog čuva od svih nevolja. Ne zaboravite i naše pokojnike koji su poginuli za našu Lašvansku dolinu. Zato ih se sjetite u svojim molitvama. Voli vas vaša Marija Topalović. Želim da reknete molitvu za sve poginule bojovnike. Zbog sličnih ljudskih veličina, poput djevojčice Marije, prvo izdanje knjige je odavno rasprodano, a upravo je tiskano, drugo dopunjeno. Riječ imaju autori Zvonimir Čilić, Željko Kocaj i Srećko Stipović. Srećko, Željko, ja već 20 godina radimo zajedno, ali pojedinačno, vezano za našu povijest, za događanje u proteklih 20 godina. Ako nije neskromno reći, mislim da je ovo i najbolji projekat koji smo napravili. A zašto? Mogu dati odgovor sa zašto. Zato što bilježi najteži dio povijesti hrvatskog naroda u Lašvanskoj dolini, što pokušava, mislim i uspijeva, otrgnuti od zaborava mnoge ljude, mnoge događaje. Rekao bih da ova knjiga, ko nije bio ovdje za vrijeme rata, ako dobro prostudira ovu knjigu pregleda, može vidjeti i doživjeti sva ona stradanja i patnje koje je hrvatski narod prošao ovdje u Lašvanskoj dolini. Isto tako knjiga bilježi dolazak prvog hrvatskog predsjednika, dr. Franje Tuđmana, i njegovo obećanje da će nam ovdje izgraditi bolnicu. I evo, obećanje je održao, izgradio nam bolnicu koja je po mnogim ocjenama jedan od temeljaca našeg ostanka i opstanka poslije rata. Knjiga također bilježi mnoge dobre ljude koji su organizirali Bijeli put. To je humanitarni konvoj koji je nama donio nadu i, rekao bih, spas. A isto tako, bar na indirektan način, bilježi tisuće građana Hrvatske koji su davali doprinos da taj Bijeli put, da taj konvoj bude za nas bogatstvo u hranu, lijekovima i drugim potrepštinama. A isto tako bilježi preko 300 liječnika iz Republike Hrvatske koji su svoje godišnje odmore koristili ovdje u bolnici, pomagali našim liječnicima jer je bilo premalo i spašavali živote. A jedina bolnica je bila crkva, bolnica u Novoj Biloj, crkva Svetoga Duha, a evo sada jedno prekrasno zdanje da Republike Hrvatske Hrvatima u Srednjoj Bosni. Ja moram priznati da smo u drugom izdanju neke male greške ispravili, a drugo izdanje smo proširili za ovaj period od 2006. do 2010. čisto onako kronološki, jer tu je došlo puno ljudi, poznatih ljudi. Međutim, knjiga je zapravo svjedočanstvo jednog vremena i mislim da se ono stradanje i zapravo borba za opstanak i za ostanak na ovim prostorima u Lašvanskoj dolini najbolje ogleda kroz bolnicu u Novoj Biloj, prije svega onu Franjevačku bolnicu, crkvu bolnici, a poslije toga u ovoj hrvatskoj bolnici dr. Fremato Nikolić. Ovim izdanjem smo zapravo, prvo izdanje nema ga više, ljudi su pokupovali, poklonili. S ovim drugim izdanjem namjera je i ta da se u Zagrebu napravi promocija, gdje bi uz nas, naravno, direktor bolnice dr. Velimir Valjan pokušao ne samo predstaviti ono što ova bolnica, što je značila, što znači danas, prije svega za Hrvate Središnje Bosne, a i za sve ostale ljude koji su u potrebi, i da se pokuša možda i neka donacija dobiti. Zahvaljujući znači Hrvatskoj bolnici, Fremato Nikolić i doktoru Valjanu, ravnatelju bolnice, uspjeli smo napraviti i drugo prošireno izdanje i nadam se da smo ga obogatili, pogotovo što smo ga i posvetili pokojnom fra Franji Grebenaru, prvom ravnatelju ratne Franjevačke bolnice.
Tako da mislim da će i ovo izdanje ponovno stići na sve strane svijeta. Narod bez prošlosti je ništa, rekao je veliki Vlado Gotovac, te dodao, ali i prošlost može voditi u ništa, ako se ne izvuku pouke. A pouke su važne, dodao je veliki kardinal Franjo Kuharić, koji je također posjetio hrvatsku bolnicu dr. Fra Mato Nikolić zbog praštanja, zbog pomirenja. Koliko je to važno, dovoljno je pitati recimo Dragu Plavčića, koji je u Vitezu izgubio dva sina i kćerku. Troje djece na pragu življenja, a u njemu ni mrvice mržnje, ni zazora, ni prema komu nema. O tomu priča Svjetlosti nada.